Više od 3 godine bilo je potrebno kako bi se prikupile fotografije i isplanirala izložba kojom bi se na primjeren način proslavila 20. obljetnica jedne od najvažnijih vojnih akcija u hrvatskoj povijesti. Izložba je podijeljena u dvije tematske cjeline. Fotografije Matka Biljka i Božidara Vukičevića prate ljude i njihove osjećaje kroz cijelu Oluju, a snimci Mila Kovača i Zvonimira Panđe događaje na dubrovačkom području u vrijeme izvođenja vojne akcije. Radi se na samoj izložbi skoro 300 fotografija, odnosno kataloških jedinica koje smo obradili ovom prilikom i odlučili prezentirati javnosti. A moram napomenuti da skoro cjelokupno ratno stvaralaštvo i Božidara Vukičevića i Matka Biljka je donirano Muzeju suvremene povijesti, a radi se negdje više od 10.000 snimaka. Izložba nije slučajno postavljena baš u tvrđavi Imperial, mjestu koje za grad predstavlja pobjedu i slobodu te živo sjećanje na domovinski rat. I da joj je mjesto da očuva sjećanje na domovinski rat i da potakne i povjesničare i sadašnje generacije, ujedno i buduće generacije, da se nastave sustavno i stručno baviti domovinskim ratom i da je ovo pravo mjesto na kojem bi to trebalo biti i da će biti još jedan od kamena temeljaca za osnivanje Muzeja domovinskog rata. Zvonimir Panđa u grad je došao studirati 1992. a 1995. je zajedno s pokojnim Milom Kovačem snimao ratne fotografije na dubrovačkom području. Ništa, granata zviždi, uzbuna moraš snimiti i radiš, to ti je posao. Svakome koji je bio tad u gradu je bila glava u torbi, koji je radio svoj posao. To su bila takva vremena i tad je trebalo odraditi svak svoje. Najviše sam ponosan u biti što sam radio s pokojnim Milo Kovačem, koji je stvarno odradio na najgora vremena kad je u gradu bilo najteže. Sa samo 20 godina Matko Biljak obišao je ratište od Vukovara do Dubrovnika, a sa smješkom nam je rekao kako mu je Oluja bila najmanje fotogenična. Zato što je bila strahovito dobro organizirana, to je bila jedna zaista impresivna akcija gdje zapravo meni kao fotoreporteru nije previše bilo teško raditi. Za razliku od samih početaka rata gdje zapravo sam puno puta bio i u životnoj opasnosti. Biljak je bio jedan od prvih fotoreportera koji je zajedno s vojskom ušao u Knin 5. kolovoza. Pa bilo me strah kao i svakog drugog čovjeka, ja sam se grozno bojao, ali eto nekako ta neka želja za dobrom fotografijom da prenesem šta se događa, zapravo da slobodno objavim šta bolje fotografije, to me često puta nosilo i s onu stranu granice. Sam možda čak i nekako pretjerivao, ali eto hvala Bogu, nije se ništa dogodilo. Izložbom se još jednom htjelo podsjetiti na osvetnički napad agresorske vojske na Dubrovnik zbog osvajanja takozvane Srpske krajine, u čijem je granatiranju na područje Zatona 3 mladih ljudi izgubilo život.